Služba predsjednika Republike Srpske odbila je zahtjev entitetskog potpredsjednika za finansiranje troškova posjete BH dijaspori. Predsjednik RS-a Milorad Dodik potvrdio je to da je učinjeno na osnovu njegove naredbe. Bošnjački i hrvatski dužnosnici u Republici Srpskoj ovu odluku vide kao još jedan dokaz neravnopravnosti i potvrdu da u Republici Srpskoj Milorad Dodik odlučuje o svemu. Postoji dan državnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa ako Suljkanović hoće da obilježava taj datum, onda neka se nakači na sredstva Federacije Bosne i Hercegovine. Dan Bosne i Hercegovine Srpska nikad nije prihvatila i ne postoji na nivou Bosne i Hercegovine ni dan ni datum državnosti. On je rekao što je rekao, a šta, Dodik ništa novo nije rekao. On to govori već 10 godina, jednu te istu stvar ponavlja, da ne uvažava Bosnu i Hercegovinu. Kad mu treba Bosna i Hercegovina, tu je Bosna i Hercegovina, a evo sad to je vjerovatno i predizborni marketing. Sve se mijenjalo, dosta i predsjednika i podpredsjednika koji su vjerovatno prije dok su trebali pokrenuti neku inicijativu. Međutim, ja sam baš došao u nekom nezgodnom periodu, mi znamo kakav je sadašnji predsjednik Republike Srpske, da je to dosta solo igrač, individualac koji drži pod kontrolom sve, jednostavno sad ići u tom pravcu raditi neke stvari, mislim da je nemoguće.